Poštovani gledatelji, laku noć i dobar dan. Laku noć svima koji ćete ovo zimsko vrijeme iskoristiti da u toplini svog doma malo ubijete oko pred televizorom, nakon ručka legitimno. A dobar dan svima vama koji ćete ostati s nama gledajući razgovor sa saborskom zastupnicom Marijanom Petir o poskupljenjima u trgovačkim lancima, o neradnoj nedjelji, o moliteljima na trgovima, o stanju na potresu u pogođenim područjima. Baš mi se svidjelo ovo. Dobar dan. Dobrodošli. Dan. Pozdravljam vas i vaše gledatelje. Hvala na pozivu. Eto, kao što rekoh, krećemo sa aktualnom temom. Vi ste se tu dosta angažirali. Radi se o trgovačkim lancima. 2.1. mnoge cijene su porasle u trgovačkim lancima. Oni kažu nisu. Međutim, kritika vlade usmjerena je prvenstveno na njih. Ima i drugih ugostitelja i tako dalje. Vidimo to ovih dana koji su povećali cijene. Ali vlada na neki način je najjača u kritici trgovačkih lanaca, kažnjava one koji su poskupili. E sad, u tržišnoj ekonomiji vlada ne određuje cijene proizvoda, oni se određuju sami, odnosno diktiraju ih. A privatnici, šta ćemo s tim? Vi ste tu dosta glasni da ipak vlada treba stisnuti na neki način ove u trgovačkim lancima. Pa evo, prije svega bih rekla da mi je drago da su i ministar i premijer pokrenuli politički dijalog sa trgovačkim lancima. Mm. Mislim da je to bilo nužno, ne samo zbog ovih poskupljenja koja su sada nastupila, koja su neopravdana jer je došlo do zaokruživanja cijena zbog prelaska na euro, što je u suprotnosti sa zakonom o euru i što je u suprotnosti sa zakonom o zaštiti potrošača. Već tu možemo povući jednu dubinsku analizu i to je razlog zašto sam ja i duže vremena zagovarala da se otvori taj politički dijalog. Ne bih se složila s onima koji tvrde da smo mi sad u nekom ratu, jer to nije ni približno ratu. Zato što sam primijetila, a to su mi govorili poljoprivrednici i ribari, a obratila mi se i prehrambena industrija primarna, koji su mi rekli da oni nisu prošle godine dizali cijene, a znamo da su trgovački lanci nekoliko puta dizali cijene. Oni su to pravdali sa inflacijom, pravdali su sa pandemijom, pravdali su sa prekidom dotoka robe zbog rata u Ukrajini i govorili su da im i ulazne cijene rastu zbog porasta cijene primarnih proizvoda. Svi su to nekako uzeli kao pod normalno. No kako je bila najava za ovu emisiju u kojoj danas gostujem, onda su mi se javili ljudi sa terena, dodatno potkrijepili te moje sumnje i tvrdnje s kojima sam izašla i prošli tjedan na aktualnom satu, da u stvari svi oni koji su imali ugovore sa trgovačkim lancima su imali ugovore od 1.1. do 31.12. i nisu mogli dizati cijene. To znači da su trgovački lanci po nekoliko puta digli cijene kako bi sebi digli marže. Da to ide u jednu vrstu profiterstva govori činjenica da oni sada zbog ovih mjera vlade koje su opravdane, jer mi moramo štititi interese naših potrošača. I ne može neko zaokruživati kako mu padne na pamet, jer je to propisano zakonom. Zakona se svi moramo držati. Oni sada, tim primarnim proizvođačima, koji nisu cijelu prošlu godinu digli niti jednu cijenu i nisu ništa zaradili, a trgovački lanci su dizali marže i po 80%, jer je to provjereno, kažu, a ne možete nam ni sad dići cijene, jer mi ne možemo dizati cijene zbog odluka vlade. Dakle, to je, ja bih rekla, jedno ponašanje koje je apsolutno neprihvatljivo, koje je licemjerno. Riječ je o trgovačkim lancima koji su većinom u stranom vlasništvu, u čijim matičnim državama su cijene tih proizvoda koje oni uvoze padale, a oni su i dalje dizali cijene. Dobro, što vi kažete na njihovu tvrdnju? Dobro, ok, ajde, nešto smo možda negdje i pogriješili, ali neće nam vlada određivati koliko će nam cijene biti proizvoda? Pa vlada ne određuje. Vlada je zamrzla cijene onih osnovnih namirnica. Da. Znate da je to 9 namirnica. Ono što je vlada predložila, odnosno resorno ministarstvo na čelu sa ministrom Filipovićem, ja mislim da je to opravdano baš zbog ovog što sam sad rekla i što su mi ljudi dodatno javili, da ti trgovački lanci dostave za 80-tak proizvoda svoje cijene od prošle godine i da svaka dva tjedna, kako je krenula ova godina, dostavljaju te cijene kako bi se te cijene stavile na uvid javnosti i kako bi se moglo pratiti da li su cijene dizane ili nisu. Dobro, a zašto to nije prije već napravljeno? Evo, to ja vas pitam, niste vi predstavnica vlade. A međutim, opozicija je u Saboru upozoravala unazad 3 mjeseca na to. Pa je li Andrej Plenković ispao naivan kad je vjerovao trgovačkim lancima da neće povećavati cijene? To se sve moglo napraviti u 12. mjesecu. Dajte nam cijene 80 proizvoda, napravit ćemo liste, pa ih vi podižite ako hoćete 2.1. da vidimo onda da li ima opravdanje. To nije napravljeno. Zašto sada?
Vlada je donijela odluku i tu je čak i na moj prijedlog ministar kad je preuzeo dužnost, taman smo raspravljali o zakonu o zaštiti potrošača i povećao financijska sredstva za udruge za zaštitu potrošača. Odlučilo se da se ide sa jednim modelom koji je dijaloški. I to je nešto što mi nije logično. Nikad nećeš ići odmah sa nekim kaznama, sa sumnjama. Ne, nisu trebale biti kazne, trebale su biti kao što se sad radi. Dakle, dajte nam, oprostite, samo da dođe. Dajte nam cijene 80 proizvoda, pa ćemo ih sada objaviti, pa ćemo vidjeti hoćete li drugog prvog gdje će cijene. I stvar riješena. Možda bi bila riješena. Dakle, mislim da trebamo gledati dvije razine. Jedna je razina koja se dogodila sa eurom i koja je potpuno neopravdana i to se vidi. Znači, ne može neko reći ja sam zaokružio samo da 30 centi ili 5 kuna ili ne znam koliko da nemam tu, da mi sve bude okruglo. Ne možeš tako zaokruživati. Znači, piše u zakonu jasno na koji način se pristupa konverziji i dakle, uzmeš Digitron i to pomnožiš i to je to. Dakle, vlada je digla na 100.000 eura iznos za udruge za zaštitu potrošača koje su se javile na natječaj i koje su imale obavezu pratiti cijene u trgovačkim lancima. Ja sam stvarno također isto očekivala da će oni biti u tom dijelu malo aktivniji, malo transparentniji, da će oni objavljivati one malformacije koje uoče u sustavu. To je, nažalost, izostalo. Da nismo u ratu s trgovačkim lancima, kako se tvrdi, ako tako možemo reći, govori to da ministar i dalje govori o bijelim listama, da još uvijek nije prešao na crne liste. Znači, dao je šansu i pružio ruku trgovačkim lancima, dajte vratite cijene na staro, pod A, i pod B, dajte nam dostavite te proizvode koji su nekako najviše u upotrebi, da možemo izvršiti usporedbe i da bude sve transparentno. Javila su se do sad 3 trgovačka lanca sva u hrvatskom vlasništvu. Znam, da. Dakle, samo to što oni ne žele dostaviti te cijene od prošle godine vam ide u prilog ovoj tvrdnji o kojoj govore poljoprivrednici, ribari i prehrambena industrija, koji su bili vezani ugovorima i nisu mogli podići svoje cijene, a trgovci su, trgovački lanci, pardon, zarađivali na velikim maržama. I to je profiterstvo. Predlagali ste strože mjere. Kakve su to mjere? Ja sam predlagala, dakle, kako ja matično vodim odbor za poljoprivredu u Hrvatskom saboru, pa sam i toj temi nekako više posvećena, primijetila sam da doista u tim odnosima s trgovačkim lancima i njihovom poslovanju ima puno prostora za napredak, kako tako mogu reći, kulturno. Primijetila sam da oni uvoze primjerice iz svojih matičnih država tržišne viškove. Da ti tržišni viškovi kad dolaze na naše tržište cijenom ruše cijenu našim proizvodima. Da je pitanje, osim što je to nelojalna konkurencija našim proizvođačima, jesu li ti proizvodi doista kvalitete koja bi trebala biti propisana za tu hranu koja stiže. Znamo da u nekim državama članicama postoje skrivene potpore. Znamo da postoje potpore industriji. Znamo da postoje različite mjere, dakle o tome se u našoj kući ne govori, ali svi smo svjesni da to postoji. Moj je prijedlog bio da se zakon o zabrani nepoštenih trgovačkih praksi u lancu opskrbe hranom, govorimo o tom segmentu, postroži. To je bilo ocjenjeno u tom trenutku od Agencije za zaštitu tržišnog natjecanja i resornog ministarstva. Na koji način da se postroži? Da se postroži na način da se propiše da je nepoštena trgovačka praksa ako ti na tržište stavljaš proizvod ispod proizvodne cijene. Bilo je primjedbi da bi se to teško moglo pratiti, premda ja mislim da sve se može kad se hoće, pa postoje Evropski observatorij za cijene hrane koji podržava mjesečno iz lista koliko je proizvodna cijena nekog proizvoda, koliko je tržišna cijena. Ako sam dobro shvatio, ovdje sad govorimo o svojevrsnom paradoksu. Vi kažete da biste sad na neki način ih kažnjavali zato jer dumpingiraju, dakle daju niže cijene nego što su. Oni uvoze po nižim cijenama i tu zarađuju dodatno. Aha, a s druge strane, sad zato jer su poskupjeli, dakle imamo preniske cijene i previsoke. Ne, nisu preniske u tom smislu, nego ako je on uvezao svinjetinu ispod proizvodne cijene, onda vašu hrvatsku, to jest našu hrvatsku svinjetinu, neće niti otkupiti. A da je on morao platiti pravu proizvodnu cijenu te svinjetine, primjerice iz Njemačke, onda mu se to ne bi isplatilo. Drugo, dakle, mi smo tu kao odbor i tu imamo konsenzus, dosta dijaloški, raspravljamo i sa ministarstvom i bez obzira koja je vlast, koja je oporba, tražimo, nekako nastavimo naći dobra rješenja. Dakle, ono što je super, što nam je nedavno prošao zaključak da se propiše kvaliteta proizvoda, obavezali smo ministarstvo da propiše kvalitetu proizvoda i ono dodatno što smo napravili, što je također usvojeno i to su svi glasali i za prvi i za drugi zaključak, da se hrana treba dobavljati kad je gotovo moguće kroz kratke lance opskrbom, što znači da time de facto preferiraš domaće.
Ovoga tjedna, odnosno zadnjih 15 dana, aktualna je tema i promjene u samoj vladi, promjene, odnosno dolaska novih ministara. Na obnovi je već drugi ministar, da tako kažem, pao. Međutim, ajde, lako ćemo mi za ministre. U 2 godine, a sad kad govorimo o vašoj županiji, tamo je slovom i brojkom izgrađeno 6 kuća. Šta ćemo s tim? Dobro, nije baš tako. To znate i sami da je oko 4200 kuća obnovljeno u nekonstrukcijskoj obnovi. Da je, govorim izgrađeno, to je podatak koji sam dobio od ministarstva. Da je, pa ja sad govorim podatke koji su službeni. Dakle, imamo razliku nekonstrukcijske i konstrukcijske obnove. Kad je riječ o nekonstrukcijskoj obnovi, ona je od samih početaka išla relativno solidno. U konstrukcijskoj obnovi postoji veliki zastoj i u tom smislu je potreban radikalan zaokret, jer podaci govore da je, dakle, u nekonstrukcijskoj obnovi obnovljeno, ja ću sad zaokružiti brojeve, ne kao ove što zaokružuju cijene, ali samo sad da se ne gubimo u detaljima, oko 4200 takvih obiteljskih kuća, dok je u izgradnji 550, a za oko 600 je potpisano ugovora. Dobro, ali ja mislim da je dobro, moram suprotstaviti podatak iz ministarstva graditeljstva. Novo izgrađeno 6 kuća, gradi se 89 kuća i 15 zgrada. 2 godine nakon potresa. Znate zašto vas to pitam? Vi dolazite iz tog kraja. Nisam vas čuo da kritizirate Andreja Plenkovića zbog toga. Vi ste nezavisna zastupnica, jest da podržavate HDZ, ali to bi trebalo biti vaše područje. To su vaši glasači. Da, pa ja često govorim o obnovi i non stop sam na terenu. Ali treba ih kritizirati. Ovo je tragedija. Nisam ja sad ništa novo rekao, ali 6 kuća da je izgrađeno. Dakle, ja mislim da je dobro da je gospodin Branko Bačić postao ministar i da se ono na što sam ja upozoravala kroz duže vremena, a što sam vidjela kroz njegov prvi nastup, planira i promijeniti. To znači da se planira pojednostaviti administrativna procedura, da se planira više pažnje posvetiti samo obnovi na način da se razumije da ona mora biti financirana 100% i to će se odvijati na način da će država otvoriti posebne žiroračune kod banaka za građane koji žele ići u samoobnovu i isplatiti 100%-tni iznos kako bi oni mogli toj samoobnovi prionuti. Također će se dovršiti, jer gradi se 20-tak više stambenih zgrada i na području Siska, Petrinje, Gline. Tako da prema nekim procjenama koje su meni bile rečene, to bi trebalo biti gotovo ove godine. Ono što je cilj da oni građani koji nažalost još uvijek nemaju smještaj i žive u nekim stambenim modulima, budu smješteni u čvrste objekte. Ono na što sam ja upozoravala više vremena, mislim da to svi koji su bili na tim sastancima mogu i potvrditi, a zašto mislim da onda Branko Bačić dobro rješenje i ovaj model koji on predlaže da se različite institucije spoje, je to da sam, kako sam prisustvovala tim različitim događanjima na Banovini u Sisačko-moslavačkoj županiji, imala prilike susrest i znanstvenike i stručnjake koji dolaze s našeg područja, koji su se bavili jednom specifičnom temom, a to su napušteni objekti. Pa je po tom njihovom izračunu i screeningu terena ispalo da na području Sisačko-moslavačke županije ima 10.000 objekata koji su napušteni u kojima niko ne živi. Naravno da tu ima objekata koji su apsolutno neupotrebljivi. Ali ono na što sam ja pozivala i doslovce obilazila te različite državne institucije koje su bile zadužene za obnovu i molila, hajmo vidjeti što je od tih nekretnina u vlasništvu države. I neko ko je stručan, to nismo vi i ja, ali postoje stručni ljudi koji mogu provjeriti da li je taj objekt spreman za useljenje, ako je prazan. Da li je potrebno izvršiti neki zahvat koji je primjeren u primjerenom roku. Jer sve su to bolja rješenja nego da ljudi budu smješteni u stambenim Kažete modulima. Kažete da ljudi budu smješteni u kontejnerima. Imamo prilog. Maje Sever iz vaše županije, 3 primjera. Pogledajmo ga, nakon toga vraćamo se u studio pa ćete reći nešto više o ovoj temi. Može. Pa tog 29.12. nismo bili u stanu, sva sreća. Suprug i djeca otišli smo dolje kod Jurine mame, malo na selo da se djeca malo igra, bio je lijep dan.
I sva sreća da nismo bili unutra, jer ne znam šta bi bilo. Stan je totalno bio u kaosu, sve je bilo razlupano, polupano, a ormari su svi pali. Suprug je jedva ušao jer morao ići po igračku od starije kćeri i njezinog plišanca. Pa dignuli smo 30.000 eura na 30 godina. 55 kvadrata je tvoj stan, gore gdje je klima, ali to je bio naš stan. Da. I tamo prije potresa smo napali grijanje i uništilo se sve. Mislim, sad još i više propada, jer evo već 2 godine se apsolutno ništa nije napravilo, ni pokrenulo. Zgrada propada i od vremena i od vlage i možemo samo čekati i nadat se. Čekaju i nadaju se. U dnevnom boravku u kući na selu kod Jurine mame. Njih 4 u jednoj sobi. Gdje torbe? Torba teža nek ti. Juru je sustigla i teška bolest, ali nema vremena za zabrinutost. Moram, borba, nema predaje. Prošli smo to što smo prošli i moram. Jednostavno, evo, i jedna, tu su 2, aj 3. Idemo dalje. Onda je jedna Sanja odlučila organizirati akciju. Pa da, zapravo su ljudi reagirali na našu akciju, pomogli nam svojim donacijama. Ti mali ljudi, ovoga dečki iz benda Taj Vorta i Bad Blue Boys Sisa koji su organizirali te dobrotvorne stvari za nas i dali nam sav prihod. I tako će Šimići, zahvaljujući dobrim ljudima, možda već do Uskrsa useliti u ovu kuću. Obnova je još na čekanju. U 2 godine čekanja dvorište obitelji Brkljačić pretvorilo se u mini kontejnersko naselje. Dobili smo znači kontejner turski gdje je zaštopano čučavac. Idemo po noći u drugi kontejner na WC, tamo se tuširamo, ovdje jedemo, spavamo. Kućicu koja je prije potresa trebala biti igraonica za djecu, uz pomoć dobrih ljudi iz Brača uredili su za bolesnu majku. Stara kuća koja čeka obnovu služila je kao spremište za stvari. I onda, prošle subote, nova katastrofa. Fran od 12 godina je skužio da nema struje, jer kak se hladi ovoga kontejner, brzo se ohladi. Išao je na internet, skužio da nema interneta, upali svjetlo, nema svjetla. I onda je budio tatu i mene budi muž, Zdravko. Mi govorimo ono, u bunilu, dižem se, kuća gori. Sve je izgorjelo. Trenutačno nema ni suđa. Dok broji zdjelice koje su preostale za njezinu peteročlanu obitelj, Kristina odmahuje rukom na pitanje odgovornosti političara. Pozivam gospodina ministra novog da nam dođe i da nam kaže šta će biti kada. Poziva i svoju zastupnicu i premijera i sve, ali zapravo kaže svega im je dosta. Ovi ljudi izgubili su nadu. Pa niko. Niko. 2 godine smo prošle od potresa, niko nije dolazio, ni obišao, ni vidio. A kamoli da uklonio. Ja bi to uklonio sam, ali ne smijem. Jer ako ja sam na svoju ruku, onda od države nema ništa. A mislim da država i ovako i onako neće ništa raditi. Oni traže papira. Evo tu dolje ne vidi se. Kao da kupioš avion. Pa prije bi kupio avion, nego došao ovdje je ruševne početi. To je za 2 dana gotovo. Dok čeka da netko dođe, pokušava organizirati život u uredskom kontejneru. Bez vode, bez sanitarnog čvora. Ovo sam sve sam gradio. I radio i gradio. A evo sad kad piri i padao da mi je udala direktno vratu. Na WC ide s baterijom, u toj. I danas, nakon prometne nesreće u kojoj mu je napuklo 5 rebara. A sad sam tu ispod, evo viš. Ovo sam svezao da mi malo drži, da mi drži ta rebra kad kašljem, da mi je lakše. Pa kako? Kako mora?
živiš onako kako možeš i znaš kako se rekla, pokri se koliko će biti dugačko, a ne koliko ti već. A njegovo je jako kratko. Htio bi samo da ne mora po gradu tražiti gdje će se otuširati i oprati kosu. Evo, ova naša Banovina. Znači, Sisak, Sunja, Petrinja, Kostavnica, Dvor, Glina. To je 6 općina i gradova. To je Banija. Nekada to bilo Bana Jelačića lovište. Za 10 godina to će biti opet nečije lovište. Eto. Evo nas ponovno u emisiji Nedjeljom u 2. Gospođo Petir, je li ova tragedija od obnove na Baniji, je li to razlog da vi kažete hvala Andreju Plenkoviću, niste ništa napravili, moju potporu više nemate? To su vaši birači. Prije svega, naravno da se osjećam sa ljudima koji žive u doista uvjetima koji nisu prihvatljivi. I pitanje obnove je za sve nas koji dolazimo iz Sisačko-moslavačke županije bolno pitanje. Ono što treba reći da se je u nekim segmentima napravilo iskorak, ali isto tako da ima puno prostora da se stvari poprave. Puno humanitarnih organizacija s kojima sam i ja surađivala je prisutno na Banovini i pomagalo je i pokazalo koji su to modeli koji mogu ponuditi brza rješenja. A evo i nedavno u razgovoru sa ravnateljem Hrvatskog Caritasa i on je rekao da Hrvatski Caritas će sada graditi 20 kuća. Ali tih modela nema. Ima modela. Čovjek jer mi smo primijenili... Oprostite što vas prekidam, čovjek si džemperom veže rebra. To je apsolutno strašno. I kaže sam, nikoga nije obišao 2 godine, sam si je nešto izgradio. Ja ne znam, Dakle, ja mogu govoriti, naravno ne mogu govoriti o svim ljudima, no nakon što se potres dogodio na Banovini, prvo radno tijelo koje se sastalo u Hrvatskom saboru, bez da je počela sjednica, je bio naš odbor za poljoprivredu, gdje smo mi pozvali Ministarstvo poljoprivrede, nadležne službe za terena i molili da odmah obiđu teren, što su oni napravili. Savjetodavna služba obišla je 2500 poljoprivrednih gospodarstava, jer vi znate da se u takvim situacijama odmah pojave oni koji love u mutnom, nakupci koji su ljudima nudili, prodajte nam svoju stoku po... Ja ne sumnjam u vaše dobre namjere, ali, ali to nisu dobre namjere. Ova vlada je jako malo napravila. Zašto vi to ne možete jasno reći? Dakle, ja sam rekla da moramo razgraničiti stvari. Nekonstrukcijska obnova je ona koja ide solidno i planirano. Ali to Mileta Jarića ne zanima. Konstrukcijska obnova ne ide dinamikom koja je potrebna i što se tiče gospodina Bačića, mislim da on ima politički autoritet i težinu i da će imati i podršku da objedini različita državna tijela koja očigledno nisu bila sinhronizirana, pa onda i tamo gdje se možda moglo nešto ubrzat, zbog tih prebacivanja, nedovoljnog dijaloga se to nije napravilo. Administraciju se mora pojednostaviti. O tom sam ja više puta govorila i neki drugi kolege, zato što je nemoguće u takvim uvjetima gdje vi morate napraviti prvo elaborat, pa onda nakon tog to ide na odobrenje, pa onda sve moguće dozvoliti. Zašto vi o tome ne grmite u saboru? Vi ste iz tog kraja. Ali kako vi znate da ja ne grmim ili grmim? Pa znam, ja nemam uopće prostor u medijima, zato sam vama zahvalna što ste mi omogućili da budem u medijima, jer sam jedna od najaktivnijih zastupnica u Hrvatskom saboru, o čemu govori statistika, ali moju izjavu nećete vidjeti niti u jednoj informativnoj. Razgovaraćemo ono čime se vi dominantno bavite, to je poljoprivreda. Zato kad kažete da ne govorim, pa govorim. Ali ne grmite protiv vlade, ovo je sramota. Ja govorim. Zašto se vi to ne usudite reći? Ne. Dakle, ja se usudim i počela sam govoriti da u segmentu poljoprivrede na sve ono što smo mogli utjecati u dijalogu sa ministarstvom smo utjecali. Bilo je problema kod provedbe mjere 5, gdje smo morali tražiti notifikaciju Europske komisije da se 80 dokumenata zamijeni sa nekim manjim brojem dokumenata, jer je tu riječ o evropskim sredstvima koja se investiraju za obnovu štala, gospodarskih subjekata, poljoprivrednog zemljišta, no druge mjere su relativno dobro išle. Osigurala sam niz donacija i to niste mogli nigdje ni pročitati, niti sam se ja s tim hvalila, niti mislim da je to potrebno. Ja sam volontirala na Banovini. Znači, kad se potres dogodio, bila sam i sa mojim vatrogasnim društvom, bila sam i poslije zasebno. Bilo je puno ljudi iz Dalmacije.
divnih ljudi koji su se javili i rekli su mi nudimo svoje hotele, svoje apartmane, dajte nek vaši, ja sam bila konkretno na području općine Majur, dođu ja tamo. Ja ne sumnjam u to da ste se vi osobno angažirali, nego mi nije jasno, vi ste nezavisna zastupnica, jeste na listi HDZ-a, međutim, ove nezavisna ste zastupnica i imate na neki način mogućnost da jače kritizirate Andreja Plenkovića i njegovu vladu, niste to učinili. Ali ajde, to sam vam već rekao, dobro, vi ste to odgovorili, što ste odgovorili. Pa ne, mislim da vam moram odgovoriti, dakle, možda ste to i primijetili. Ja ne funkcioniram na način da ću sad nekog kritizirati, nego nudim rješenja. Dakle, rješenja s koja je iznio Branko Bačić sam ja predložila. Većim dijelom o tome govorim duže vremena. Dakle, i o zamjenskim kućama. Pa mi smo takav model implementirali. Mi smo sa jednom udrugom iz Ivanić grada upravo išli na taj model da ljudima kupimo cijelu kuću koja nije stradala u potresu. Jer je jedna obitelj željela prodati. Da nije sva odgovornost na ministrima, na ministru Horvatu i na bivšem ministru. Jednostavno je nešto i na selektoru. Dakle, pa ne bih ja to tako rekla. Ja mislim da je ovdje slabost bila u sustavu koji je postavljen u dobroj vjeri na način kako se rješavalo pitanje dubrovačkog potresa. Ali to je bila druga okolnost, drugo vrijeme, drugačija situacija. Znači, u dobroj namjeri se išlo na osnivanje još dodatnog fonda, zaduženja raznih državnih tijela, jer se mislo ako se tako disperziraju aktivnosti, da će stvari ići brže. Međutim, ali, što se dogodilo? Vi ste imali situaciju da kreće obnova, to je meni upalo u oči, ja sam i o tom govorila, ali nije zabilježeno. Dakle, ne vičem, nego nastojim razumno i argumentima komunicirati i ukazati na ono što mislim da je problem. Dakle, ne može jedno državno tijelo kretati u obnovu tog objekta i ne obavijestiti o tome resornog ministra. Znači, ako nije bilo te komunikacije, to je problem. Dakle, to će sad, ja se nadam, riješiti, zato što je gospodin Bačić najavio objedinjavanje tih tijela i nekakvu liniju vertikale. Drugo, najavio je i ove kupovinu postojećih objekata, dakle, zamjenskih kuća. Rekli ste da ste optimist, vidjet ćemo. Mnogi će reći nakon dvije godine treba nikome vjerovati. Ja se doista nadam i očekujem, jer je to pitanje koje je pitanje svih prioriteta. Dakle, mi smo u svim drugim segmentima uspješno odgovarali na krize i uvodili mjere i postigli ciljeve koje smo si zadali. Pitanje obnove je, kao što sam rekla, bolno pitanje zbog ljudi koje smo vidjeli i koje možda nismo vidjeli, a susrećemo ih dobre rezultate u svom svakodnevnom životu. U zadnjih 10 godina vi ste u politici. I rezultat mora biti puno bolji. Jer dok svaki čovjek ne bude imao čvrsti krov nad glavom, znači, ne možemo biti zadovoljni. Pitaću vas nešto o politici koja se vodi u Hrvatskoj, ali posebice u vašoj županiji u zadnjih 10 godina. Vi to kao i ja znate vjerojatno još bolje, jer tamo dolazite. Broj stanovnika Sisačko-moslavačke županije manje je za 18%. Mislim da je negdje i u gradu Sisku slična situacija. Ako pogledamo ko je bio na vlasti u tih 10 godina, za njih bio je 4 godine SDP i 7 HDZ. O čemu nam to govori? Kako se odnosimo prema Slavoniji i prema vašoj županiji? Pa nije li tu opet HDZ najviše zakazao s obzirom na najveći broj ljudi koji su se iselili iz Vukovarsko-srijemske, Sisačko-moslavačke, mislim da i iz Požeške županije, ako se ne varam. Ali nije HDZ na vlasti u Europi, pa imamo evropsku zimu kad je riječ o demografiji. Znači, ja to ne bi tako pojednostavljivala i povezivala sa političkim strankama. Mi demografski pad imamo svugdje. Zadnji popis stanovništva vam je pokazao da je oko 190 sela ostalo prazno, a 700 ih je pred izumiranjem. I o iseljavanju dakle, govorimo. Pa ne dobro, samo iseljavanje, o padu nataliteta. Iseljavanje je imalo svoj neki pik, naravno onda kad smo ušli u Evropsku uniju, jer su se otvorile granice, što je logično, to se dogodilo u svim državama i negdje mislim da je najveći pik bio oko 2017. i onda je to polako počelo opadati, da smo čak došli u neku ravnotežu. No, pitanje opstanka hrvatskog sela je pitanje prije svega zadržavanja postojećih stanovnika i onda privlačenja novih. E sad, u tom smislu je jako važno kad govorimo o sredstvima koje imamo na raspolaganju, a ja stvarno mislim da imamo dovoljna sredstva na raspolaganju. Kad govorite o sredstvima za poljoprivredu? Pa mislim na poljoprivredu i ruralni razvoj. Dobro. Dakle, to su sredstva koja mi ulažemo kako bi
obnovili život, kako bi uspostavili adekvatnu komunalnu, društvenu i socijalnu infrastrukturu. Jer ako želite da ljudi ostanu živjeti u tim krajevima, onda se ne može čovjek penjati na drvo da bi uhvatio internet. Jer svi ti ljudi koji rade u ruralnom prostoru manje više moraju imati internet jer je to neki civilizacijski doseg da bi mogli poslovati. A to nam nije kriva Evropa što nemamo internet. To nam je kriv HDZ najvećim dijelom. Pa ne znam da li je, na selu, ne znam, kad govorite o da tome. Bi to mogli tako reći da je kriv HDZ. Zato pa što mislim, za to je, glupo zvuči, ali za to je potrebna investicija, za to je potrebna dobra volja telekomunikacijskih kuća koje se moraju taj dio uključiti jer oni uglavnom ne vide svoj interes. I zato govorim često da moramo koristiti neke druge instrumente koje ja zovem političkim dijalogom. Neki to nekako drugačije žele okarakterizirati, ali ja stvarno mislim da ako je neko dobio svu infrastrukturu na korištenje, još se usudi ucjenjivati da neće negdje postaviti odašiljač, onda imamo problem i onda to moramo riješiti baš tako kako sam rekla, političkim dijalogom. Dakle, digitalizacija ruralnog prostora je jako bitna, jer zašto primjerice kao što nam dolaze digitalni nomadi negdje na Jadran, ne bi dolazili i negdje na hrvatsko selo, na Banovini, na Moslavačkoj gori, u Slavoniji, u Baranji, bilo gdje drugdje. Dakle, za to su potrebni preduvjeti. Druga stvar, ne mogu se sve aktivnosti financirati samo iz jednog fonda, iz Fonda za ruralni razvoj, o tom sam ja govorila, da moramo uključiti druge fondove. I tu opet dolazimo do tih nekih blokada u komunikaciji. Dajte mi onda recite u čemu je problem. Da li ljudi ne znaju privući ta sredstva? Jesu li ljudi inertni ili u čemu? Dakle, kažete novaca ima. Dakle, treba ga uzeti. Kako? Tako je. Spominje se 5 milijardi eura. Preko 5 milijardi eura za poljoprivrednike. Znači, dio su naravno izravna plaćanja koja dobivaju svi evropski poljoprivrednici, pa tako i hrvatski. To je ono što zovemo poticajima. A ostalo je za ruralni razvoj. No, da bi mi kompletnu infrastrukturu izgradili, znači, tu moraju sudjelovati drugi fondovi. I kohezijski fond, i tu program se mora uključiti. Sada ne nabrajam sve, znači, socijalni fond i tako dalje. Dakle, odgovore koje sam ja znala dobiti je da, ali mi možemo to utrošiti na digitalizaciju, na zelenu tranziciju. To znači da mi možemo graditi biciklističku stazu. I sada ne bi neko shvatio da imam nešto protiv biciklističkih staza, jer nemam. Ali gledaj, ako se mi vozimo po cesti koja je rupa na rupi, ajde budite kreativni, pa onda to osmislite tako da nam popravite cestu na kojoj ćete onda sagraditi biciklističku stazu. I tu sam ja zahvalna ministru Butkoviću koji je razumio taj dio, jer njegovo ministarstvo u stvari pokriva velike infrastrukturne projekte. Ali je tu razumio, kad smo govorili o revitalizaciji Banovine, da je potrebno revitalizirati cijelu Sisačko-moslavačku županiju. Ali tu su lijepe riječi. Vi ljudi imate 20% manje nego prije 10 godina. Ko će tu zemlju, sad kad govorimo o poljoprivredi, ko će tu zemlju obrađivati? To je uglavnom starije stanovništvo. Evo i ovdje u prilogu vidimo ostalo tamo. Teško će mu ikoga privući samo lijepim riječima. Ništa se ne događa. Ne, nije točno da su lijepe riječi. Ovdje se konkretno infrastrukturno obnavljaju te dionice za koje smo apelirali i tu je i Ministarstvo poljoprivrede prepoznalo problem gdje je izdvojilo financijska sredstva kako bi se omogućilo poljoprivrednicima da mogu doći do svojih njiva, do svojih gospodarskih subjekata. Ti moraš imati neku osnovnu infrastrukturu da bi mogao funkcionirati. Ali zašto se to ne, mi smo 10 godina u Europskoj uniji, zašto se ne događa ništa po tom pitanju? Pa nije da se ne događa, ali vi morate shvatiti da neke promjene idu sporo. Drugo, da vi ne možete ljudima ograničavati na koji način će oni živjeti i propisivati im to. Ne, ali možemo to uzeti kao orijentir da prosuđujemo ili se nešto događa ili ne. Mi imamo porast mladih poljoprivrednika i tu smo među boljima u Europi. Imamo stvarno sjajne mlade ljude koji imaju održive, kreativne, inovativne projekte. Imamo mlade ljude koji su završili fakultete čak u IT branši i rekli su ok, vraćam se, ne znam, u Kutinu i tamo ću pokrenuti svoju poljoprivrednu proizvodnju. Nažalost, to su više incidenti nego pravila. Pa nije baš tako. Oni su poprilično uspješni, ali o takvim primjerima vi ne možete puno čuti u javnosti. A nama je potrebno više dobrih primjera kako bi ljude ohrabrili. Jer ljude se boje nečeg novog. Ljude se boje kad ti imaš neku ustaljenu kolotečinu, pa makar ti bilo loše,
od sutra promijeniti život. Što to konkretno znači promijeniti život? Dajte mi recite na primjeru jednog seljaka iz vašeg kraja kako bi on to trebao promijeniti život, a kako bi trebao prevladati i kakav je to strah koji on ima od love koja negdje jest, a on ju ne uzima. O čemu se radi konkretno? Pa, dakle, mi smo tu više puta apelirali i dobili povratnu informaciju da će se to sad riješiti. Znači, ljudima je potrebna veća aktivnost savjetodavne službe. Znači, onih ljudi koji imaju pregled i nad funkcioniranjem fondova, nad pravilima, nad papirologijom. Nemojte mi birokratski govoriti. Evo, ja imam ujaka u Zagorju, istina Bog, on je već stariji čovjek, ali da je mlađi 20 godina. Kako biste njega zainteresirali da dođe do nekih novaca sredstava iz fondova Europske unije da bi si unaprijedio proizvodnju? Ajde, sad sam spomenuo Zagorje, nevažno, govorimo o Sisačko-moslavačkom. Poslala bi ga u, recimo, LAG Zagorje koji sjajno radi posao i koji okuplja poljoprivrednike i koji im daje podršku, kao što to rade mnogobrojni lagovi na području Hrvatske, ali moramo tu razlučiti da, dakle, mi imamo i stariju generaciju poljoprivrednika koji su naučili na jedan način raditi, da njima teško bez adekvatne administrativne podrške to promijeniti. Puno je lakše mlađem čovjeku koji progugla na internetu, nađe sve što treba. Mislim, mi smo po obrazovnoj strukturi poljoprivrednika 52% loši nego ostatak Europe. Znate, tako da tu ne mogu se neke stvari promijeniti preko noći. Ali ono što sam htjela reći, znači ako nama jedan savjetodavac dolazi na 585 poljoprivrednih gospodarstava, to je puno premalo. U tom smislu smo apelirali da treba povećati broj savjetodavaca, ne samo u javnoj službi, nego omogućiti i privatnoj savjetodavnoj službi da se može financirati iz ovih mjera ruralnog razvoja, što je sad odobreno, kako bi došli do svakog poljoprivrednika, vidjeli s čim se oni bave i dali im stručnu podršku i sugestiju na koji fond se oni mogu prijaviti, na koji način za njihovo poslovanje je najbolje napraviti određene promjene. Tako da u tom smislu ima pomaka. Lako je, kaže se, sve lako kad si mlad, ali stvarno je. Puno je lakše kad si mlad, kad barataš sa tehnikama, kad imaš neka znanja, kad se možeš brzo prekvalificirati, kad možeš sklopiti kontakte. To je dobro, ali ako je nama većina poljoprivrednika, tako nam je prosjek oko 59 godina starosti, znači mi tu moramo uložiti dodatne napore. To možemo tako da im omogućimo da im svaki savjetodavac dođe k njima doma i da im pomogne da oni dođu do te transformacije. Drugo, da napravimo generacijsku obnovu, jer imate i dosta sredina gdje postoje sinovi i kćeri koji bi htjeli preuzeti taj OPG, ali još uvijek roditelji to nerado puštaju. Dakle, tu moramo malo poraditi na tom ohrabrenju, zato što vi kao mladi poljoprivrednik, ako pokrećete svoj poljoprivredni biznis, ste mogli do prošle godine dobiti bespovratnih 50.000 eura. Od ove financijske omotnice, od ove godine, to se penje na 100.000 eura. Pa ne možete reći da su to baš mali novci. Dobro, a što ćemo sa rezultatima? Koje dobivate bespovratno. Kad govorimo o poljoprivredi, vi ste čelnica odbora za poljoprivredu. Međutim, vaša zamjenica kaže da je Hrvatska postala najveći uvoznik hrane na području Europske unije. S druge strane imamo podatke, meso, mlijeko, jaja, voće, povrće. Hrvatska više uvozi nego izvozi. Dakle, tu nismo samodostatni. To su dosta poražavajući podaci. Kako? Nekada to nije bilo tako. Nekada je sve bilo pjesma Havaja. Ma gledajte, točno je da mi imamo problem sa samodostatnošću. U nekoliko proizvoda smo samodostatni, znači pšenica, uljana repica, uglavnom uljarice, žitarice, nešto od voća, višnje, trešnje, jabuke. I to jest problem na kojem se ozbiljno radi. Nama je porasla i biljna proizvodnja i stočarska proizvodnja, ali to je još uvijek nedovoljno. Znači imamo rast i u jednom i u drugom segmentu. Ono gdje smo još uvijek slabi, naravno nije opravdanje, tako i u ostatku Europske unije, jer znate da onog trenutka kad su ukinute mliječne kvote, da je naprosto taj sektor kolabirao. Europa tu nije, po mom mišljenju, mudro postupila, kao što nisu mudro postupili ni kad su ukinuli kvote za šećer. Ja sam nedavno, ako mogu malo digresiju napraviti, upozorila da bi nam se isto moglo dogoditi sa proizvodnjom mineralnih gnojiva, jer i to smo kao odbor pokrenuli politički dijalog sa Europskom komisijom, na to imamo pravo, gdje smo upozorili. Prvo smo tražili da se ograniče cijene plina, dakle kao energenta koji je osnovni u proizvodnji mineralnih gnojeva. Drugo, da ako Europa ne reagira i ne omogući toj vrsti industrije,
ali i drugim velikim proizvodnim industrijama neku vrstu potpore. Jer sve ove potpore koje smo imali su se odnosile na građane, na mala i srednja poduzeća, na poljoprivrednike, ribare, ali ne na veliku industriju. Da ćemo mi postati u stvari neko ko će samo prepakiravati umjetna gnojiva. Dakle, u tom smislu moramo više voditi računa strateški, a tu ne možemo sami ako nemamo podršku. I zato je jako važno voditi te razgovore na europskoj razini kako bi tu podršku prikupili. Dakle, mi smo sad uspjeli doći sa drugih 14 država članica do toga da se cijena energenata ograniči na europskoj razini. Da li će to za neke vrste industrija biti prekasno? Nadam se da neće. Kad je riječ o poljoprivrednoj proizvodnji, dakle, fizički obujam poljoprivredne bruto proizvodnje 2021. je pao u odnosu na 2020. za 3,7%. Tako, evo sad čitam podatke tu od Državnog zavoda za statistiku. Postoji, dakle, problem sa uvozom. Ja sam vam rekla na početku emisije kako vidim jednu od metoda da se taj uvoz smanji. Dakle, mislim da se treba postrožiti zakon o suzbijanju nepoštenih trgovačkih praksi. Naš zaključak da se propiše kvaliteta proizvoda je prošao u Hrvatskom saboru. Što to točno znači? To znači da se mi zalažemo, ne mogu reći ja kao ja, jer sam za to dobila podršku, pa smo sad cijeli odbor. Dakle, primjerice, da propišemo da je svježe meso ono koje je od klaonice do prodavonice došlo u roku od 48 sati. Onda ono koje je putovalo 14 dana iz neke druge države više nije svježe meso. Da propišemo rok zamrzavanja koji danas ne postoji. Da koristimo svoje pravo sa naslova zaštite potrošača. Naravno, vi uvijek tu morate voditi računa o mjerama da ne narušite tržišno natjecanje, da ne narušite neke dobre prakse u EU. Ali gledajte, ako nama stiže voće i povrće iz trećih zemalja koje je prskano sa zaštitnim sredstvima koja nisu dozvoljena u EU, mi imamo pravo sumnjati da to može biti opasno za zdravlje naših potrošača, ali tako? Što znači da možemo to prekontrolirati i utvrditi da li smo mi u pravu ili nismo. Ako smo u pravu, onda ćemo tu pošiljku koju smo zaustavili vratiti. Pa kad tako napravimo više puta, onda ćemo malo raščistiti tu nelojalnu konkurenciju. Dakle, postoje modeli o kojima ja stvarno dugo govorim, ponekad mislim da već stvarno... S obzirom da u ovoj emisiji se trudimo proći što više tema, ajde da vas pitam nešto i o drugim stvarima. Evo, ovdje smo sad malo govorili o poljoprivredi, ali nešto što nema veze sa vašim područjem borbe, ali ima veze sa refleksijama mogućim na vaš rad i na gledanje na to kako vas drugi ljudi vide. Naime, dosta hejtera je na društvenim mrežama prema vašem liku i dijelu. E sad, čime vi to objašnjavate? Ja ću, ajde tako da malo karikiram, vi se, nadam se, nećete naljutiti, reći otprilike ovako, u kom smjeru to ide. Prvo je, kaže, bogomoljka, drugo je, nakrala se para u Briselu. E sad, što kažete na te ljude koji se redovito javljaju i ne bi pričali niti o poljoprivredi, ne bi razgovarali niti o trgovačkim lancima i tako, nego... Niti o radu nedjeljom. Da, niti o radu nedjeljom. Vi kad ste mi prošli put bili ovdje gošća, razgovarali smo dosta o tome, o crkva, kako gledate na crkvu, u ovoj emisiji ćemo manje. Međutim, ovo, dakle, bogomoljka, nakrala se para u Briselu, eto je sad soli nam pamet u Zagrebu. Pa dakle, taj fenomen hejtera, dobro, njih je puno više na vašem profilu vaše emisije nego na mom, jel? Oni koji mene prate valjda nešto i čitaju što ja radim, pa onda znaju kako stvari stoje, ali... da, dakle, puno ljudi koji su kukavice. Jer ako se skrivaš iza lažnog profila, znači ako nisi spreman stati za svog stajališta ili obratiti mi se direktno pa me pitati što te zanima, nego otvoriš lažni profil i tamo sipaš nešto bez da si se potrudio uopće bilo što saznati o mom radu, onda ja to smatram kukavičlukom. I to je jedan fenomen kojem bi se trebalo posvetiti više pažnje, jer sigurno da i vi imate sličnih situacija i drugi ljudi koji nekako dijele taj javni prostor. Ali ono gdje ja vidim problem je da takve situacije se događaju i običnim ljudima, djeci, učenicima, srednjoškolcima koji se ne mogu nositi sa takvim porukama koje su česte, koje ih dovode u situacije gdje njihovo zdravlje može biti narušeno.
I tu mislim da moramo svi zajedno kao društvo naći neki način kako tome stati na kraj. Dakle, ja nemam ništa protiv bilo kakve kritike gdje ima mogućnost onda argumentirano odgovoriti. Ja sam se stvarno i trudila. Dakle, često bi ono do ne znam koje komad noći odgovarala da ljudima objasnim, pa dobro, to vam je neko krivo rekao, ili evo, pogledajte na moje web stranici, ja zato pišem web stranicu, što meni, ja to radim sama, uzima jako puno vremena, ali da ne bi neko, kao što ste vi danas rekli, nisi ništa rekla o obnovi. Otiđeš tamo pa pogledaš koliko sam puta rekla. Evo, pogledajte, da, ili ne znam, nisi rekla ispravak, ovo, nisi... Ispravak, netočno, ne, nisam rekao da ste nešto rekli o obnovi, nego da niste kritizirali Andreja Plenkovića zbog obnove. Ali... Nisam vikala. Niste ga ne kritizirali u Saboru. Nisam. Izrazila sam svoje nezadovoljstvo više puta i dala sam prijedloge. Nastojim uvijek dati prijedlog kako nešto riješiti ako imam ideju. Niste ga ni ovdje danas kritizirali, ali da vas pitam nešto u vezi ove teme. Nakrala se para u Briselu. E sad, vi ste objavili svoju imovinsku karticu, morate to po zakonu. Prijavili ste negdje oko 5.200.000 kuna. Nešto ste ipak uštedjeli od politike. Što odgovarate? Radila sam ja i neke druge poslove. I to svaki posao dosta savjesno. Što odgovarate ljudima koji kažu ja bi tako bio u politici pa da zaradim 5 miliona ili koliko je to u eurima? Svako se može kandidirati koliko želi. Svi moji podaci su transparentni, oni su objavljeni. Ja sam za sve uvijek uredno plaćala porez. Pa i onda kad nisam trebala, recimo kad si zastupnik u Europskom parlamentu, naša država je propustila regulirati ta pitanja. Tako da, ja mislim da su tako radili i drugi kolege, ne samo ja. Dakle, direktno ti se od plaće skida porez koji ostaje u Belgiji. A mi smo, bez obzira što to nije bilo predviđeno hrvatskim zakonom, jer smo zaboravili i u smislu mirovinskog, zdravstvenog, pa i tog regulirati status evropskih zastupnika, ja sam plaćala taj porez. Tako da je moje poreznoj upravi, samo da dovršim, sve apsolutno dostupno. Ja sam na svako svoje primanje primila porez. Svaka moja transakcija je također regulirana, što znači da je plaćena preko računa i tu nemam nikakvih problema. Isto tako, svi oni koji se žele kandidirati misle da je to jedan lagodan život gdje ti apsolutno ništa ne radiš, mogu se kandidirati. Dakle, mi smo demokratska država, a radila sam i druge poslove osim što sam bila u politici, a i školovala sam se na kraju krajeva. Ja vas ne prozivam, nego pitam nešto o tom novcu. Konkretno, vi ste rekli da vam je taj novac koji ste prijavili u imovinskoj kartnici ušteđevina, u stvari negdje oko 800.000 eura sada sve skupa, ako se ne varam. Griješim, onda 700, možda 700. E, ono što vas želim pitati, ako je inflacija, ako je to na ušteđevini, ako je inflacija 13% prošle godine, vi ste faktički izgubili negdje oko 70.000 do 80.000 eura držeći novac u banci. Je li to točno? To je moja privatna stvar. Dakle, kad ću trebati ekonomske savjete, investicijske, bilo koje, na taj način ću onda tražiti one koji su stručni. Dakle, s novcem koji ja zaradim, imam pravo postupati. Ne, ja vas ne prozivam, nego pitam, je li moguće da se toliko izgubi u godinu dana zbog inflacije? Mislim, ovo je čista matematika. Ne samo vi, nego vi imate obvezu objavljivati javno koliko novaca vam je... Ja sam i svoju ušteđevina. E sad, do jednostavnim računom dođemo do 70.000 do 80.000 eura. Pa to je tragedija držati novac na banci. To želim reći. Ja sam svoju imovinsku karticu i novu, dakle, ja redovito dostavljam povjerenstvu za sukob interesa, gdje su svi podaci transparentni i dostupni. Kad će oni objaviti ove nove kartice, pretpostavljam da su zatrpani zato što je rok 31. siječnja za dostavu, a ima puno dužnosnika koje trebaju dostaviti, ali moja kartica je dostavljena i nova kartica kao i sve sad će biti javne. Preformuliram pitanje, je li pametno novac držati u banci danas? Pa gledajte, to je stvar i izbor svakog pojedinca gdje će i kako držati novac, da li će investirati u nešto ili će se odlučiti za neke druge oblike. Nije na meni, niti sam ja ekonomski, financijski stručnjak, da ja se tu dijelim nekom savjete. Ono što želim još jednom ponoviti, dakle, sve što imam sam pošteno zaradila svojim radom, sve je transparentno. O svemu podatkima porezna uprava i povjerenstvo za sprječavanje sukoba interesa. Prije par dana ste izjavili da ste ponosni jer pripadate narodu koji nikada nije napadao i osvajao tuđe. E sad, ono što vas želim pitati, zamagli li ta vaša izjava holokaust koji je NDH učinila prema Židovima u Drugom svjetskom ratu? Nismo napadali tuđe, ali smo napadali svoje. Protjerali smo ih 80 i pobili 80%. Je li ta možda izjava pomalo zamagljuje pravo stanje stvari kada je u pitanju ova tema?
Ne, ta izjava je potpuno ispravna i točna, jer mi kao narod nismo išli na tuđe teritorije, niti smo osvajali tuđe teritorije, niti napadali nekog drugog da bi sebi priskrbili nešto, nego smo se branili. Ta izjava je dana u Gvozdanskom povodom 445. obljetnice velejunačke bitke za Gvozdansko, gdje su hrabri hrvatski branitelji u to vrijeme, u stvari ne želeći predati Gvozdansko, na kraju umrli od gladi i smrznuli su se, što je čak i neprijatelja, dakle Turke koji su tada ih napadali, ostavilo bez teksta, ako možemo reći zadivljenima, u takvoj situaciji koja je pretužna. I dakle, povukla sam paralelu sa Domovinskim ratom, zato što je to područje, dakle to cijelo područje toliko puta teško stradavalo, stvarno jako puno ratova se događalo. 45. su tamo četnici pobili mještane, a onda su 91. opet srbočetnici i jugovojska opet pobili mještane. Tako da to je jedna velika tragedija gdje u stvari sam ja odala počast hrvatskim braniteljima i civilima koji su tamo stradali. Kad je riječ o holokaustu i stradavanju Židova, to je jedna tamna strana povijesti koja se dogodila. Mi ćemo 27. siječnja obilježiti dan sjećanja na žrtve holokausta. Ono što mogu reći da sam ponosna što je Hrvatska sada pred preuzimanjem predsjedanja IHRA-om, početkom ožujka to preuzimamo. Objasnite ljudima što je IHRA. Pa to je međunarodna organizacija koja se bavi pitanjem sjećanja na holokaust i u tom smislu je Vlada Republike Hrvatske usvojila i definiciju službenu koja se odnosi na antisemitizam. Dakle, u tom smislu poduzimamo sve potrebne korake. Kroz naše Ministarstvo znanosti, suradnju sa Yad Vashemom je, ako se ne varam, oko 750 učitelja prošlo edukaciju upravo o tome kako komunicirati tu jednu tešku temu i kako mlade i nove generacije učiti da se takve stvari nikad više ne ponove. Jer u stvari sve potječe od edukacije. Naravno, potječe prije svega iz obitelji gdje moraš steći osnovne vrijednosti i gdje te moraju formirati kakav čovjek trebaš biti, ali i kroz obrazovni sustav koji nam je tu jako važan. Da završimo tu temu o povijesti, a vezujući se na ovu izjavu kad kažete da ste ponosni jer pripadate narodu koji nikada nije napadao i osvojio tuđe, javio nam se jedan povjesničar koji kaže, pa dobro, ali kada govorimo o bližoj povijesti, NDH je u Drugom svjetskom ratu zapojasala cijelu Bosnu i Hercegovinu. Jel to tuđe? Pitajte vašu gošću kad se već upušta u povijesne ocjene. Pa na to će vam vrlo rado vjerovatno povjesničari odgovoriti. A ne, dakle, vi ste rekli da nikada nismo napadali i osvajali tuđe. U Drugom svjetskom ratu je cijela Bosna i Hercegovina bila NDH. Je li to naše? Pa dobro, vidjela sam i u vašim komentarima da neki osporavaju i aktivnosti koje su bile posljedica sporazuma Izetbegović-Tuđman. Tako da svašta se može tu pročitati, svašta smo mi čuli. Dakle, ja mislim da se povjesničari trebaju baviti povješću. A političari politikom. A ja imam pravo na svoj ponos, na svoj narod. Ma ne, imate pravo, samo treba biti tu korektan. Potpuno sam tu objektivna i mislim da ne treba pridavati značaj baš svakom ko se javi na vašoj Facebook stranici. A ne, ali ovo je činjenica. Za vrijeme NDH Hrvatska je bila, u sastavu NDH je bila cijela Bosna i Hercegovina. Hrvatska je bila nešto šira. Sad, je li to naše ili tuđe? Samo da razjasnimo tu dionicu u povijesti. Evo, vrlo rado će vam sigurno povjesničari koji su puno kompetentniji na to. Dobro, ajmo dalje. Jedna ozbiljna tema koja je ovog tjedna, ne samo ovog tjedna, zadnjih mjesec dana na dnevnom redu, posvojenje djece iz Konga. Kako riješiti taj problem da se ne dovode u pitanje status djece koja su već posvojena i godinama žive tu u Republici Hrvatskoj? Sada vidimo šta je tamo u Zambiji i vidjet ćemo kako će se to riješiti. Međutim, postoji neke obitelji koje već godinama žive sa svojom djecom tu i oni se boje. Da. Dakle, ono što prije svega moram reći da je meni apsolutno nevjerovatno, a i ove izjave koje vidim u medijima, ako su točne, svjedočenja ljudi koji su na taj način posvajali, koji je očigledno ilegalan, jer jedna gospođa je izjavila da su njoj izveli djevojčice i onda je ona mogla birati za 25.000 eura kog će posvojiti. Meni je to strašno. Mislim, strašno mi je da se ti ne zapitaš da li je to nečije dijete.
i da li majka i otac uopće znaju da ti kupuješ to njihovo dijete. Dakle, to mi je baš onako jako, jako, jako teška tema. Dakle, ovdje neminovno što vidimo je... Neminovno je ono što vidimo da će se morati provesti nadzor nad sudom u Zlataru, koji je očigledno odobravao papire za koje nije bio siguran da su legalni. Da ćemo morati u smislu provedbe Haške konvencije kojeg Demokratska Republika Kongo nije potpisnik, ali općenito međunarodnih posvojenja, dati još neka detaljnija pravila kako bi ti ljudi koji se odluče za takvu vrstu posvojenja bili obavezni javiti se državnim tijelima, jer oni to do sada nisu učinili. Gospođo Petir, za sada hvala svima vama koji ste nas gledali putem televizije. S vama se opraštamo na YouTube-u i na Facebooku. Nastavljamo u nedjeljom u 3. Ima još zanimljivih tema, pogotovo vaših pitanja, od kojih su neka i sasvim stručna. Ajde da tako kažem, nisu hejterska, nisu ideološka. Vidimo se u nedjeljom u 3. Đenja.
Dobar dan još jednom. Dakle, evo nas u nedjeljom u tri. Gošća je Marijana Petir. Zamjerila mi je gošća da nismo ništa razgovarali o neradnoj nedjelji. Jednostavno nekako ispala tema, ali evo, možemo sad samo da previše ne uzmemo vremena. Imamo negdje 15-20 minuta. Neradna nedjelja, taj zakon bi trebao ići u drugo saborsko čitanje. Koliko je izgledno da će biti usvojen onako kako je predložen? Što mislite? Pa evo, ja očekujem da će on biti usvojen do proljeća i stupiti na snagu. Mi smo u međuvremenu promijenili Zakon o radu gdje smo omogućili 50% veću naknadu za osnovicu po satu za one koji rade nedjeljom. Znate da je bilo i razgovora o tome, ali zato nam je potreban jedan širi socijalni dijalog, da u stvari osim žurnih službi, svi oni koji ne trebaju raditi nedjeljom, da im se omogući takav izbor. No, to bi iziskivalo dublje razgovore nije propalo. To se sprema za cjelovite izmjene Zakona o radu, jer smo mi ove izmjene morali donijeti zbog primjene Nacionalnog programa oporavka i otpornosti, da nam novci ne propadnu, pa iz tog razloga su išle brze izmjene. No, Zakon o trgovini predviđa u stvari 16 radnih nedjelja koje će poslodavac sam moći izabrati, što znači da su svi poslodavci nekako u ravnoteži u jednakom položaju, da oni mogu odlučiti kojih to 16 nedjelja mogu raditi. Naravno da bih ja bila najsretnija da se nijedna nedjelja ne radi, ali isto tako smo svi skupa razumni i znamo da moramo postići neki konsenzus oko tog pitanja kako se ne bi poslije dogodilo da neko to osporava. Znači, osnovni cilj je da se pokuša osigurati slobodna nedjelja i dostojanstveno radno vrijeme za sve zaposlene u trgovini, kojih većinu čine žene, koje u stvari evo, 14 godina nemaju niti kolektivni ugovor. O tom granskom kolektivnom ugovoru pregovara se 14 godina. Znači, njihova prava nisu nikako regulirana niti pokrivena i po meni je jedino rješenje da se ovim zakonom pokušaju zaštititi njihova prava i omogućiti im se ono što smo mi na kraju krajeva obavezni prema direktivi, uspostava ravnoteže između poslovnog i radnog života. Kaže vaša saborska kolegica Katarina Peović, kaže zašto ne bi subota bila neradna? Zašto smo zaboravili subotu? Pa veli 40-satni radni tjedan je, to je od ponedjeljka do petka. Šta je sa subotom i nedjeljom? Da, pa ja mislim da je nedjelja ipak civilizacijsko pitanje da bude slobodna i u tom smislu vidim da i države koje su nekako percipirane kao vrlo sekularne države su zadržale taj princip, jer svima nam treba ravnoteža. Znači, imamo ritam rada, ritam odmora. U našoj zapadnoj civilizaciji nedjelja je uvijek bila taj dan koji je bio slobodan. To je nekako i prema međunarodnim ugovorima koje smo potpisali sa Međunarodnom organizacijom rada, gdje oni kažu na koji način treba štititi radnička prava, koliko traje radni tjedan i da taj dan odmora je onaj koji je uvriježen u kulturi nekog naroda, a to je nedjelja. Koristimo nedjeljom u tri, da. Postavljam mi pitanja. Vi ja radimo. Ja se ne želim, moje obitelji se žale, ali tako im je kako im je. Koristim nedjeljom u tri da postavimo pitanja koja su stigla putem tjedna preko društvenih mreža i sad kaže, ajde da krenemo s jednim lakšim. Lidija Puškarić kaže, kako u sve poslove vezane za vaše političko djelovanje stignete biti aktivnom članicom DVD-a Mustafina Klada? Pa dobro, ja sam položila, znači ja mislim tamo još 93. 94. sam položila taj ispit jer morate biti ispitani vatrogasac. I članica sam, sve više se suočavamo. Niste predsjednica? Ne, nisam. Kad bi to stiglo? To je nemoguće. To je nemoguće, ali kad treba nešto pomoć, naravno da rado pomognem, s tim da evo, vatrogasci se sve više suočavaju sa elementarnim nepogodama, kao što su poplave kojima sad svjedočimo, kao što je bio potres, tako da sam s našim vatrogascima bila na potresu. Moji su bili nedavno na obrani od poplave u Hrvatskoj Kostenici. Evo i sad smo, u principu sam ja i sad u stanju pripravnosti, jer naš županijski vatrogasni zapovjednik, gospodin Paluh, nam još prošli tjedan, kad se vidjelo da će vodostaj rasti, naložio stanje pripravnosti. Tako da ako me pozovu i ako sam ja slobodna, ja ću ići. Kaže Mate Mihić, je li vas sram kao nezavisnu zastupnicu postaviti pitanje premijeru na aktualnom satu? I vas i sve iz HDZ-a. Kakav je to osjećaj? Dajte mi recite, gospođo Petir, onako ljudski, koliko sam svoju inteligenciju moraš vrijeđati? Što mu ne postavite to pitanje, on završava na sastanku koalicije.
Ali ja nikad nisam premijeru postavila pitanje na aktualnom prijepodnevu i koliko znam ni kolege iz vladajuće većine mu ne postavljaju pitanja. Ja sam svoje pitanje adresirala ministru Filipoviću, da, koje se odnosilo dakle, na rast cijena poljoprivredno-prehrambenih proizvoda u trgovačkim lancima i na moja saznanja da poljoprivrednici, ribari i prehrambena industrija te cijene nisu dizali, da su ih trgovački lanci dizali više struko prošle godine i da su sad još dodatno kao šlag na tortu zaokružili cijene zbog prelaska na euro, što je bilo potpuno neopravdano. Dakle, ono što sam ja tražila od ministra da mi potvrdi koje će se mjere poduzeti, jer ja o tom govorim već duže vremena, kao što i zagovaram već duže vremena politički dijalog i to svi znaju koji prate moje govore. Vidim da taj gospodin nikad to nije ni pogledao, nego on je to valjda sebi zamislio tako. Pa je to napisao... Princip je isti, sve su ostalo nijanse. Nije princip mislim, isti. Postaviti pitanje ministru ili premijeru je u stvari slično, nije li? Pa ne može biti slično, zato što on tvrdi da sam ja postavljala pitanje premijeru i da nisam ta pitanja adresirala na sastanku parlamentarne većine. Da. Znači, jedno i drugo je netačno. Možete pitati bilo kojeg... Dobro, što mislite inače o tome? Bilo kojeg, ako mogu tako reći, bilo kojeg člana parlamentarne većine ko govori svakog utorka na sastancima i o čemu se govori. Šta mislite dakle, načelno o postavljanju pitanja i premijeru i ministrima iz redova iste stranke? To sad nema veze ni s HDZ-om ni s SDP-om. Pa što, mislim... Dobro, to je aktualno prije podne. Ne možete vi nekom, zato što je dio parlamentarne većine, oduzeti njegovo pravo. To je propisano Poslovnikom. Poslovnikom je propisano da zastupnici mogu postavljati usmena i pisana pitanja u pisanom obliku. Legalno je to sad. Postoji procedura i dakle, što bi to značilo? Da vi u stvari zakidate zastupnike parlamentarne većine, da oni ne mogu koristiti svoje pravo. To mislim ne čini baš logično. A dobro. A kaže... Robert Puseljaza, sebe tvrdite da ste kršćanka, a s druge strane podržavate trenutnu vlast koja donosi pravne akte poput Istanbulske, koja je u potpunoj suprotnosti s kršćanskim vrijednostima i naukom. Dakle, mislim... I vi ste bili, ako se ne varam, za Istanbulsku, je li tako? Nisam. A onda ste bili protiv. Ja uopće nisam bila u Hrvatskom saboru. A dobro, imali ste neko mišljenje, da. Naravno, ja imam o svemu mišljenje, pa tako imam i o tome. Ja sam smatrala da je pritisak koji se stvarao sa razine Evropske unije, da države članice ratificiraju Istanbulsku konvenciju, nešto što je suprotno modelu supsidijarnosti, jer je to nešto čemu same države članice trebaju odlučivati kao i nekim drugim pitanjima. To je predviđeno Lisabonskim sporazumom. Tako da sam glasala apsolutno protiv svih rezolucija u kojima se takav pritisak radio. Ja smatram da mi tom ratifikacijom nismo dobili ništa, niti smo u tom području zbog ratifikacije Istanbulske konvencije postigli napredak. Moje mišljenje je bilo da mi moramo intervenirati u prekršajni i kazneni zakon i u tom smislu biti stroži prema nasilnicima, ali isto tako i dati veću podršku infrastrukturnim objektima kao što su sigurne kuće, kako bi imali siguran dom za one žene, djecu ili članove obitelji, bilo kojem spolu se radi, koje doživljavaju takvu vrstu nasilja. Nebojša Manojlović kaže ovako, vezano u zakon o poljoprivrednom zemljištu, donesen je u 6. mjesecu prošle godine, nakon donošenja trebala je početi priprema, ali nije, primjena. A da ne govorimo o tome da i ovaj zakon opet ne rješava pitanje zemljišta, nego samo nastavlja prethodnu politiku zakupa. Je li vrijeme i kako, pita gospodin Nebojša, omogućiti poljoprivrednicima, OPG-ovcima da kupe zemlju i ulože više u nju, a ne samo da je eksploatiraju kao tuđu? Hvala. Da. Znači, ja ne volim se vraćati na to što je neko nekad radio, ali znači, u vrijeme kad je SDP vodio taj resor, promijenjena su pravila. Dakle, dok je HSS, koja je moja bivša stranka, ja sam tad još bila u HSS-u prije nego što me Beljak izbacio iz stranke, imao utjecaj na taj resor, bilo je moguće kupiti poljoprivredno zemljište i ideja je bila da u stvari hrvatsko poljoprivredno zemljište dođe u ruke naših poljoprivrednika kako bi oni imali sigurnost i kako bi mogli proizvoditi hranu. No promjenom vlasti promijenila su se i pravila gdje je uveden zakup za poljoprivrednike, za velike tvrtke koncesija i ne možete vi onda kad dođete ponovo na vlast, nekome reći aha, dobro, ti imaš višegodišnji ugovor, ali znaš, ja sad mislim da trebaju biti druga pravila pa ću ti to ukinuti. Dakle, to se tako ne može raditi. Dakle, postoji još uvijek mogućnost
prodaje, odnosno kupovine državnog poljoprivrednog zemljišta, ali tu je riječ o relativno malim površinama. Stvar se uglavnom rješava dugoročnim zakupom. Mm-hmm. Mi smo kao odbor uložili niz amandmana na taj zakon o poljoprivrednom zemljištu. To su bile 19 izmjene, ako se ne varam, što samo pokazuje koliko je to kompleksno pitanje. I ti amandmani su usvojeni. Mislim da smo mi tim amandmanima poboljšali zakon, jer smo dakle, dali dodatne bodove domicilnom, lokalnom stanovništvu, ne da ti neko s Pantovčaka dođe u tvoj kraj pa može lakše kupiti ili uzeti u zakup zemljište nego ti. Dali smo dosadašnjim posjednicima, dali smo mladim poljoprivrednicima. Po prvi put žene poljoprivrednice dobivaju na osnovu tog što su žene poljoprivrednice dodatne bodove. Onima koji proizvode i stvaraju dodanu vrijednost od tih svojih proizvoda, tako da i oni dobivaju dodatne bodove. A kad je riječ o onom što nas čeka, to svi znamo da nas čeka liberalizacija, koja nakon produženja koje smo izborili stupa na snagu polovicom ove godine, što znači da će stranci moći kupovati poljoprivredno zemljište u Hrvatskoj. To se odnosi i na privatno i na državno. I mi smo tu stavili odredbe kojima u stvari omogućujemo državi pravo prvokupa za primorsku Hrvatsku. Ako se prodaje više od jednog hektara, mora se ponuditi državi pravo prvokupa na to zemljište, a u kontinentalnoj ako se prodaje više od 10 hektara. Tako da se nadam da smo evo kroz taj mehanizam stvorili zaštitne neke zaštite da to ipak ne ode gdje ne treba, no dakle dobro, mi ovdje imamo problem koji ja vidim, a to je da neke općine i gradovi ne raspisuju natječaje. I evo ja i ovu emisiju koristim da ih pozovem da raspišu natječaje za dodjelu poljoprivrednog zemljišta, jer neki već godinama funkcioniraju na račun potvrda koje produžuju. Nekim poljoprivrednicima su te potvrde istekle i ako ne raspišu hitno natječaje, oni će izgubiti status dosadašnjeg posjednika, što nije fair, jer nisu ti poljoprivrednici krivi, nego ona općina i grad koji te natječaj nije raspisao. Ovdje ste spomenuli HSS. Imate li se namjeru vratiti u HSS ili je to zatvorena knjiga za vas? Pa nisam sigurna da li će od HSS-a nešto ostati, jer čini mi se da je ostao Beljak sa nekim svojim užim krugom ljudi koji pitanje u principu od kud su došli, kako su izabrani. I da se samo čeka da on ugasi svjetlo. Meni je to posebno emotivna priča jer su u mojoj kući obnavljali ogranci HSS-a i način na koji on izbacio mene i obračunavao se sa drugim ljudima koji su u jednom demokratskom dijalogu skrenuli pažnju da se stranka ne vodi dobro. Nije baš nešto s čim bi se on mogao pohvaliti. Ja ne želim trošiti vrijeme na njega, ali dakle, ja se ne mogu vratiti ako me ne vrati netko ko je ostao tamo, a pitanje ko je ostao tamo. Ivana Jukić kaže, kako komentirate koaliciju HDZ-a i SDSS-a? Ha, dobro, to je njihova stvar. Dakle, manjine su manje više bile u svim vladama. To je jedan od najvećih prigovora s desna Andreju Plenkoviću. Mislite li vi da tu ima sadržaja ili je to tek tako, Srbi su pa ne treba s njima surađivati? Ma ne, ali gledajte, pa Sanader je bio u koaliciji s SDSS-om. Dakle, sad prigovarati Plenkoviću, mislim, ne razumijem tu razinu prigovora. Ono što bih ja bih voljela da Hrvati u Srbiji imaju ista prava kao što Srbi imaju u Hrvatskoj. I to je pitanje na koje moramo više raditi. Pozitivno je to što je gospodin Žigmanov postao ministar. Ja se nadam da će imati dovoljno snage i dovoljno podrške da provede određene mjere, ali zna se da se sporazum o međusobnoj suradnji ne provodi i Hrvati nisu na pozicijama upravljanja kao što ovdje primjerice predstavnici srpske manjine ili bilo koje druge manjine imaju svoje kvote i mogućnost utjecaja. Jer ako ti nemaš utjecaj, kom ti možeš pomoći? Dakle, to je ključno pitanje. Tako da ne bi trebalo razmišljati na način kako to vaš gledatelj postavlja, nego se boriti za to da Hrvati koji žive u drugim državama imaju ista prava kao što mi i ta prava dajemo manjinama koje žive u Hrvatskoj. Što kažete na ovu tjednu hvalu koja je stigla sa ruske strane na račun našeg predsjednika? Pa nekako nije mi to drago čuti niti vidjeti. Znači, nije mi drago čuti uopće način komunikacije koji on zauzima u javnom prostoru, kako se postavi oko cijele te priče oko Ukrajine,
zaboravivši da smo mi imali rat i da smo bili u jednom trenutku prepušteni sami sebi, da smo imali embargo na oružje, da nismo imali osnovne resurse da bi se branili, a bili smo napadnuti, pa do evo, ovih jučerašnjih izjava koje je dao u Mađarskoj, jer kad mi razgovaramo s premijerom Orbanom, onda smo Mađaroni, ali kad on razgovara, onda je on domoljub, gdje je napao i visokog predstavnika i Evropsku komisiju. Dakle, nećemo time ništa postići ako ćemo se tako svađati. Dakle, mi svoje pravo, posebno kad je riječ i o Hrvatima u Bosni i Hercegovini, na što mislim da se odnosila njegova izjava i na sudjelovanje u Alteji, nećemo riješiti tako da vrijeđamo bilo kojeg visokog dužnosnika, bilo koje institucije ili države, nego tako da uspijemo argumentima ih uvjeriti da su u krivu i da ih natjeramo da promijene svoje stajalište. Za to trebamo skupljati saveznike. Saveznike nećemo uspjeti skupiti ako smo bahati, bezobrazni i dijelimo svakom što mislimo da ga ide. Jer kad bi neko krenuo izvlačiti izjave koje su bile i o slučajnoj državi i To je kao zadatak nas novinara, ali to nema nikakvog smisla. Mislim, slažem se s vama, ali hoću reći, dakle, mislim da je to jedno dokazivanje koje ne znam kome ide, ali ne ide Hrvatskoj u korist. Podilaženje, ja sad ne znam, ovako, skupljanje bodova, za što, za novi mandat. Bio malo podcast, pa bi trebalo biti opuštenije. Je li vas nekad opalio predsjednik? Jeste imali nekad? Znam da je mnoge. Dakle, ja mislim da on koristi tu taktiku, izvrijeđat ću te tako da više nikad ti ništa ne možeš reći. I to radi na taj način i tako ljude ušutkava, ali to nije dobro za demokraciju. Dakle, dakle mi moramo držati jednu komunikaciju. On je komunikaciju i prema mišljenju političkih komentatora... Nije dobro kada to prema slabijima radi, kada radi prema saborskim zastupnicima i slično, ajde. Ali kad to radi prema novim ljudima, to ne podržavamo. Ali sve je komunikaciju u javnom prostoru na nešto što nije prihvatljivo. I to se preslikava na sve segmente društva. Znači, ako može predsjednik tako razgovarati, pa zašto ne bih mogli hejteri tu ispod ovog vašeg profila? Dakle, sve dozvoljeno. To nije dobro, zato što visoki dužnosnici moraju promicati kulturu dijaloga, koliko god to bilo teško, i moraju svojim primjerom pokazivati ljudima. Ako je primjer takav da ti vrijeđaš svakog i misliš da će to na nešto utjecati, neće. Dakle, mi nećemo time što je predsjednik uvrijedio Borela, uvjeriti Borela da smo u pravu, nego to moramo raditi na jedan drugačiji način, koji sigurno nije lak, ali se isplati potruditi, jer to radiš za pravu stvar. Hvala vam lijepo. Evo, završio je i ovaj drugi dio emisije. Hvala vam lijepo. Nadam se da ćete sretno stići doma. Rekli ste mi prije emisije da ste ranije dosta krenuli, jer ko zna šta nas čeka na putu, ali ipak nisu zapusi u ovom dijelu Hrvatske. Dobre ceste su bile očišćene, sve u redu. Hvala lijepa. Poštovani gledatelji, evo, završili smo za danas. Vidimo se za tjedan dana. Do tada, doviđenja.